Dolazi folklorni ansambl dr. Ante Starčević iz Gospića. Oni će se predstaviti programom Antonija u Kosinju, ženski tradicijski napjev, kosinski drmež, politički kolo, tri divojke zbor zborile, glazbena pratnja, dangubica, a voditeljica Dragica Rogić. Veliki pljesak za folklorni ansambl dr. Ante Starčević, Gospić. Oh, yeah.
pozdravimo folklorni ansambl dr. Ante Starčević iz Gospića.